može? Svaka točka susreta i gospodarstvenika je korisna. Kad govorimo o Brandformu, on već ima i tradiciju. Ovdje su i vrlo ugledni ljudi iz politike sa iskustvima upravo na razini lokalne samouprave. Senator Begić je 2 mandata bio gradonačelnik i sva njegove iskustva su zaista nešto što svatko tko je bio ili gradonačelnik ili župan može potvrditi kao probleme i rješenja. Suradnja između općina i gradova, ne samo na području Istočne Europe, nego uopće je više nego dobrodošla, a na ovom području Istočne Europe naravno rezultati mogu biti još puno vidljiviji. Dolazimo de facto iz iste zemlje, uglavnom iz istog pravnog sustava, govorimo jezikom koji u najvećem postotku svi razumiju, pa čak i kad je riječ o Slovencima ili Makedoncima, na kraju krajeva i jezik je donekle razumljiv njima ili gotovo sasvim, što sve olakšava značajno komunikaciju poslovnu, ljudsku i u svakom slučaju doprinosi poslovnom rezultatu.